Super, evo, hvala vam što ste došli. Danas sam htjela evo malo podsjetiti na neka događanja od prošlog tjedna. Neke goste evo, koje smo imali u Hrvatskoj, u Splitu, neke njihove izjave i kako one se reflektiraju na neke aktualnosti evo, o kojima ćemo i danas u Saboru govoriti. Dakle, evo, hrvatska javnost je neki dan mogla čuti izjavu šefa europskih pučana Manfreda Webera da je duh HDZ-a duh Hrvatske, čime je zapravo poistovjetio Hrvatsku sa HDZ-om i potvrdio je da je ta stranka zaista privatizirala ovu državu. Nesmotreni šef pučana tom je izjavom, međutim, potpuno na tragu teze stranke Centar, a to je ili HDZ ili Hrvatska. Jer ako je HDZ nad sve što je Hrvatska natkrio svoj duh, onda Hrvatska nema šanse biti država svojih građana bez nestanka HDZ-a s političke scene. Možda gospodin Weber želi da Hrvatska ostane zarobljena u duh HDZ-a, pa mu netko treba reći kako taj duh zapravo izgleda. Jer to je duh korupcije, klijentelizma, nepotizma, namještenih natječaja, pa i krađe novca iz evropskih fondova. Samo prošle godine evropski istražitelji su u Hrvatskoj pokrenuli 23 istrage, uglavnom protiv palih ministarskih duhova iz HDZ-a poput Gabrijele Žalac, Tolušića i drugih, a ovih se dana, evo i danas, zabavljamo duhom ministra Grlića Radmana, koji je toliko produhovljen da je ove prizemne stvari, kao što je transparentnost porezne imovinske, odnosno imovinske kartice, te ga prizemne stvari doslovno iritiraju. Dakle, čovjek ima suvlasništvo u tvrtki koja se bavi truleži, pa mu evo zato toliko i smrdi iz porezne kartice da ga je potpuno prožeo duh HDZ-a. Gospodine Weber, evo obraćam se vama, vi iz Europe, znači Hrvatsku promatrate kao zemlju duha potpune korupcije nad svima nama, dakle namećete nam duh stranke osuđene za korupciju. Evo neki aktualni primjeri kako Evropska unija gleda na to, dakle dok se Evropska unija sprema donijeti zakon o transparentnosti financiranja medija od strane politike, dakle, zakon o transparentnom odnosu politike i medija, da se točno zna tko, kada, zašto i koliko financira i plaća medijima. Vaš evo kolega Andrej Plenković i njegov duhovni HDZ je u braku s nekim medijima do razine bizarnosti. Mi, evo, čak sjetite se i one fotografije, doslovno vjenčanja od nedavno, ili kad je cijela vlada, nema niti jednog ministra, dakle, koji nije bio na proslavi, doslovno se sklopio brak s jednim medijem. Osim toga, naš duhovni vođa ili AP priprema i zakon o gušenju istraživačkog novinarstva da se ne bi lako otkrivala korupcija duha koji guši Hrvatsku. Dalje, isto tako jedna zanimljiva stvar koja je možda prošla ispod radara ljudima, dakle u medijima, OECD traži od Hrvatske da uvede javne natječaje za izbor članova nadzornih odbora. Dakle, nešto što je stranka Centar uvela tamo gdje vlada, dakle u gradu Splitu ili već dvije godine, svi članovi nadzornih odbora, upravnih vijeća birani su na javnim natječajima, putem javnih poziva, direktori gradskih tvrtki isključivo putem javnih natječaja. Dakle, gospodine Weber, slažemo se, duh HDZ-a je zaista opsjeo Hrvatsku do opasne razine poistovjećivanja da se više ni jedna HDZ-ova afera ne doživljava kao problem HDZ-a, nego kao stanje Hrvatske. Vi ste toliko u pravu, je li, da se više ne možete ni ne složiti s nama. Dakle, ili će biti HDZ-ova Hrvatska, ili će biti Hrvatska svih građana, odnosno prizemno i jednostavno rečeno, ili HDZ ili Hrvatska. Evo, toliko od mene na toj temi. Ako